Martina, koliko je intervencija i letova danas bilo? Danas su prevezena 3 pacijenta. U jednom letu prevezen je pacijent sa otoka Brača koji je bio u prometnoj nesreći. Također i jedna pacijentica, odnosno trudnica sa Blata na Korčuli koja je prevezena na porod. Nakon toga ponovno se letilo u Korčulu jer je jedan poljski turist imao srčanih problema. Svi oni su zbrinuti u KBC u Split. Inače, eskadrila transportnih helikoptera 93. zrakoplovne baze imala je od početka godine pa do danas oko 780 letova. U njima je prevezeno nešto manje od 300 pacijenata i kad se zbroje svi njihovi sati letenja, u zraku su proveli punih 12 dana. Sam je jedan od pilota, satnik Stjepan Jović. Evo, satniče, koliko je vaš posao teži, koliko imate više intervencija sad za vrijeme ljetnih mjeseci? Za vrijeme ljetnih mjeseci dolazi do višestrukog povećanja obima zadaća zbog turističke sezone koja dovodi veći broj ljudi na otoke i same veće njihove aktivnosti. I naravno protupožarne sezone u kojoj sudjelujemo. Samo zadnja 3 dana imali smo za medicinske letove 18 intervencija sa ukupno odrađenih 20 sati naleta. Koji su to najčešći slučajevi koje prevozite? Najčešći slučajevi su, evo, današnji dan, idealan primjer. Trauma, kardiovaskularni problemi i trudnice. Znači, mala djeca gdje se čak i dolazi do, gdje smo čak imali i rađanje u helikopteru. Ima li za vas posebno nekih teških situacija? Koje su to? A najteže su situacije kad prevozite malu djecu. Dakle, emocionalno ste tu najviše opterećeni. Evo, zadnji primjer, ova mlada djevojka iz Dubrovnika koju smo prevozili, koja se kosa zapela u bazenu. Takvim slučaju ostaju najviše urezane pamćenje. Ne zaboravimo da ovi helikopteri prevoze i pripadnike Gorske službe spašavanja. Zajedno s njima sudjeluju u traganjima za nestalim osobama. Također, kao što smo i već čuli, sudjeluju u gašenju požara. U zadnjih 5 godina gasili su 1300 požara i prolili su toliko vode da se moglo napuniti 18.000 nogometnih igrališta. Svim dežurnim službama koje brinu o životima svakako želimo mirni nastavak sezone.